profesorica kemije u gimnaziji Vukovar i je ovdje jučer predstavila naš školski projekt zajedno sa svojom kolegicom Sanjom Pavlović-Janović. Projekt je pod nazivom Tehnologija budućnosti za školu budućnosti. Pa, sve je počelo prošle godine na CUC-u, znači prije otprilike godinu dana, kada smo saznali da smo pobijedili na natječaju HT-a Zajedno smo jači, koji su inače osmislili dobar način kako poduprijeti društveno korisne projekte. I odabrali smo kategoriju tehnologija i komunikacija, a ideju smo dobili u stvari od projekta e-škole, jer vidjeli smo što ćemo otprilike dobiti kroz ovaj projekt Carnetal i vidjeli kako bi to mogli upotpuniti i učiniti u stvari u našoj školi još bolju implementaciju ovog e-škole projekta. I tako smo prijavili priču u kojoj bi htjeli još više tehnologije za našu školu i omogućiti svim nastavnicima da imaju prijenosna računala kao svoje nastavno pomagalo i da ona sva znanja koja ćemo steći kroz projekt e-škole možemo direktno primijeniti u nastavi svih predmeta. Pošto je u e-školi projektu naglasak na STEM skupinu predmeta. I tako smo započeli sa tom pričom i na kraju osvojili prvo mjesto i nagradu 90.000 kuna. Za taj iznos smo uspjeli kupiti 42 prijenosna računala. Toliko nam je falilo da svaki nastavnik u našoj školi ima onda svoje prijenosno računalo i uzeli smo još 2 bijele ploče za matematičare i fizičare kojima je to isto bilo jako neophodno. I počeli sa pričom u našem kolektivu o tome što nam donosi projekt te škole, kakve ćemo sve digitalne nastavne materijale dobiti. Uputili ih da ćemo proći brojne edukacije kako primjenjivati tehnologiju u nastavi i onda im dali taj njihov laptop kao nastavno pomagalo gdje će oni to sve moći onda primjenjivati u nastavi. I odradile smo jednu edukaciju, moje kolegice iz projektnog tima i nas dvije, gdje smo predstavili kroz naše predmete primjere dobre prakse, odnosno kako primjenjivati nekakve aplikacije, online aplikacije u nastavi. I mogu reći da su naše kolege to dosta dobro prihvatili i evo, trenutno smo u fazi edukacije kroz projekte škole i možemo odmah primjenjivati sve naučeno direktno u nastavi. Meni je u biti, kao i svakom profesoru kemije, najveći problem laboratorijski pribor, kemikalije. Tu smo kratki svi, jednostavno nemamo dovoljno novca da si priuštimo sve ono što bi nam trebalo u nastavi i onda nam tu odlično dođu snimke pokusa. Isto tako, pošto je u kemiji nekako sve zamisli kako bi to sad izgledalo trodimenzionalno, onda je odlično imati mogućnosti prikazati nekakve video prikaze ili animacije, nekakve aplikacije koristiti u kojima se kemijske jednadžbe mogu podešavati, vidjeti kakve će reakcije biti i slično. Dakle, veliki je spektar mogućnosti, ali ono što je najveći problem to je što mi sami moramo doći do tih sadržaja i do tih aplikacija. To znači na svakom je nastavniku stvari jedan veliki posao istraživati konstantno što je to novo, što to možemo konkretno primjenjivati u nastavi i bilo bi odlično povezati se s kolegama i nadam se da će nam to ovaj projekt e-škole i zajednica praktičara i omogućiti brzu razmjenu takvih novih sadržaja, aplikacija, informacija koje netko otkrije, tako da ne gubimo vrijeme previše na to, nego da možemo odmah primjenjivati ono što je neko od kolega pronašao.